što mi možemo poduzeti? Pa dakle, sama logika nalaže da onaj koji smjenjuje, taj postavlja. Ko je postavio Franu Barbarića na čelo HEP-a? Andrej Plenković. Ko je postavio ministra Filipovića? Andrej Plenković. Tko je odgovoran za funkcioniranje cjelokupne vlade kao premijer? Jer znamo svi da ministri ništa ne znače. Pitaju ove neke kolege zašto ne idemo na Filipovića. Pa što znači Filipović? Pored Plenkovića. Imali smo, sami ste potvrdili, 30 promjena ministara. Što se dogodilo? Modus operandi je ostao isti. Pljačka se nastavila. Imali smo pljačku u INI, sad imamo pljačku u HEP-u. Ništa se nije promijenilo. Promjene ministara služe samo da Plenković, dakle, zaustavi u javnosti aferu i da pokaže da se nešto napravilo i na takav način prevenira udar na sebe. Ali ovaj put mi nećemo odustati. Ja s ovog mjesta ponovno pozivam i predsjednika Republike da sazove izvanrednu sjednicu Hrvatskog sabora, pa da vidimo je li ovo prepucavanje, dosta nam je više. Dosta je i hrvatskom narodu i nama prepucavanja između Plenkovića i Milanovića. Ako stvarno misliš da je taj Plenković tako loš premijer, evo, sazove izvanrednu sjednicu sabora. Nismo dobili, ja nemam nikakvog kontakta, žestoko sam jučer prozvao predsjednika Republike, sad čekam, ovi koji imaju, koji su s njim preko telefona, pa neka oni provjere što on planira. Dobro. Dakle, to je jedan od naših zahtjeva koji smo mi sada mogli uputiti. Mi nismo mogli tražiti ni opoziv premijera jer je u drugom mjesecu, ja mislim, bio opoziv koji je uputio Domovinski pokret. Dakle, treba 6 mjeseci proći da možete uputiti nešto tako da mi nemamo kao oporba opcija u tom smislu. Ali ono što smo napravili, što je naš, ja bih rekao, najsnažniji potez, je traženje izvanredne sjednice Hrvatskog sabora. I ako ne prođe ovaj zahtjev i ako vidimo da se stvari ne idu u pravom smjeru, a ne idu trenutno u pravom smjeru, pokušava se zataškati afera, mi ćemo u petak zatražiti i službeno tu izvanrednu sjednicu Hrvatskog sabora. Dakle, isto kao da ja vas pitam tko je vama dao kao novinar određene informacije. Štitimo ljude iz sustava koji nam informacije daju, a imamo hrabrosti i znanja te informacije izanalizirati i s njima izaći u javnost.